Gergo Lovrenčić zabilježio 12 ključnih dodavanja. Nama je to i dalje rekord iza Lige petice od 2015. na jednoj utakmici. Ono, to je, mislim... Šta je imao, 9-2? Šta je, je... Imao je 9-5 i to bez gola, bez asistencije je imao 9-5. Skoro svi ti ključna dodavanja su došla iz ubačaja. Mislim da je 12 od 25 ima ubačaje, što su isto ono, nevjerojatne brojke. Mi za to u Ligama petice jedino je možda bolesno. Kostić iz Frankfurta. Na 30% imate... neko to je. A to je, da, ovo, mislim, nevjerojatno. To je stvar, Bočka je tu imao prosjek njegovih ključnih dodavanja u Osijeku. Je bio, mislim, preko 3,5 utakmice. Ok, malo su njemu promijenila uloga dolaskom u Dinamo. Mislim, svi će znati, bila je tu napeta utrka između Livaja i Bočkaja kod nas za najbolje ocjenog igrača i mislim da, pa mogu reći sa velikom vjerojatnošću da bi Bočkaj, recimo, da je ostao u Osijeku, da je njegova uloga ostala neprimijenjena, bez problema bio. I tu bi sad